Novaca nemamo da popravljamo baš stvari. Nisu navikli plaćati karte, a novac je potreban. Tužno, jad i bijeda, moramo biti u mraku. Mladi trebaju više volontirati. Ja samo želim tematske večeri. Ali do duše, neki ne znaju kome se trebaju javiti. Ja bih samo rekao da je program jako dobar i da se nadamo da će ga se što više uspjeti provesti. Mladi u centru. Dragi slušatelji, lijep pozdrav i dobrodošli u još jednu emisiju Mladi u centru. Moje ime je Darija Desović i danas ćemo se družiti sa Sandrom Pavlović iz udruge Carpe Diem, koja će nam ispričati nešto više o europskoj kampanji Time to Move, zapravo kampanji koja je namijenjena za poticanje mobilnosti mladih na razini Europske unije i kako je udruga Carpe Diem povezana s tom kampanjom. Sandra, lijep pozdrav i dobrodošla u našu emisiju. Hvala, lijep pozdrav svima. Evo ga, za početak, spomenuli smo u najavi da će udruga Carpe Diem kao i prijašnjih godina i ove godine sudjelovati u europskoj kampanji Time to Move, pa možda da objasnimo našim slušateljima za početak kakva je to kampanja. Pa radi se o velikoj europskoj kampanji koja se provodi u svim zemljama Europske unije i kao što je samo ime kaže, glavna tema je mobilnost. Cilj je zapravo poticati mlade, dakle, na mobilnost kroz informiranje o raznim prilikama za mobilnost koje im se nude. Prije svega o studiranju, volontiranju, stažiranju i putovanju općenito u turističke svrhe. Kampanju je pokrenula Europska mreža za informiranje mladih Eurodesk i ove godine se provodi već treću godinu za redom, a traje cijeli listopad. Dakle, tijekom cijelog ovog mjeseca organizacije koje rade s mladima na razini dakle cijele Europe će organizirati razne događanja za mlade kako bi ih, dakle, informirali o raznim oblicima mobilnosti i onda ih zapravo i potaknuli da i koriste te, dakle, oblike mobilnosti koje im se pružaju. Sandra, s obzirom da je riječ o jako velikoj kampanji, evo ga, nas zanima na našoj lokalnoj razini što će se udruga Carpe Diem činiti u sklopu te kampanje. Ovako, mi ćemo organizirati dva događanja u Karlovcu. Prvo će biti u četvrtak 13. listopada, a drugo u četvrtak 27. listopada. 13. listopada bit ćemo od 12 do 15 sati na Korzu, na Zrinskom trgu kod autobusne stanice. Tamo ćemo postaviti jedan štand na kojem će se nalaziti razni informativni i promotivni materijali i svim zainteresiranim mladima dijelit ćemo, dakle, informacije o mobilnosti. A 27. listopada od 20 sati bit ćemo u učeničkom domu u Karlovcu i tu će naši EVS volonteri održati prezentaciju Europske volonterske službe. Htjela bih još tu naglasiti da je Eurodesk ove godine htio da u središtu kampanje budu mladi koji dolaze iz ruralnih krajeva, tako da zapravo nije slučajno da smo mi za naše događanje izabrali učenički dom gdje borave mladi koji idu u srednju školu u Karlovac, ali oni zapravo dolaze iz nekih manjih mjesta izvan Karlovca. Isto tako smo za ovo prvo događanje izabrali, dakle, lokaciju kod autobusne stanice na Korzu, gdje svakodnevno prolaze mladi koji idu u srednju školu u Karlovcu, ali tu dolaze autobusom iz isto manjih mjesta u okolici Karlovca ili pak iz rubnih područja Karlovca. A osim toga, izabrali smo i vrijeme od 12 do 15 sati, koje je zapravo najbolje za srednje školce, jer oni koji su ujutro bili u školi, tada zapravo idu iz škole, a ovi koji popodne idu u školu, tada zapravo tek dolaze u školu, tako da zapravo u tom razdoblju mogu nas, evo, posjetiti usput. Sandra, moramo naglasiti, jel tako, da su ova događanja besplatna i da su otvorena, naravno, za sve mlade, za sve, i da se može dobiti jako puno informacija o razno raznim mogućnostima mobilnosti. Kada već razgovaramo o mobilnosti mladih, evo ga, napomenuli smo na početku neke od ovoga oblika, pa evo ga, možda da nam još malo konkretnije pojasniš na što se sve ta mobilnost odnosi. Pa to je zapravo jedno jako široko područje i mladima se zaista danas nudi više prilika nego ikada za mobilnost, dakle, od studiranja, volontiranja, stažiranja, razmjena mladih i sličnih programa. I bilo bi zapravo vrlo štete da mladi te mogućnosti ne koriste, nažalost, ako ih ne koriste, onda je to uglavnom iz neznanja. Dakle, zapravo uopće nisu informirani o tome i zato su ovakve kampanje, dakle, vrlo, vrlo vrijedne da se mladima zapravo osvijeste te prilike i da ih se zapravo potakne da se i uključe u
te prilike i da ih koriste. Dakle. Dragi naši mladi slušatelji, ako vas zanima gdje možete otputovati, prijaviti se na volontiranje ili neku razmjenu mladih, tu će biti udruga Carpe Diem koja će ta dva dana vršiti informiranje za vas. Sandra, što još možemo reći o ta dva događanja u sklopu kampanje Time to Move? Pa u oba događanja bit će uključeni naši EVS volonteri. Trenutno imamo 3 volontera, 2 iz Francuske i 3 iz Španjolske. Pardon, jednog iz Španjolske. Dakle, na ovom prvom događanju 13. listopada oni će isto biti s nama na tom informativnom štandu i oni će mlade prije svega informirati o programu Europske volonterske službe, ali isto tako će im predstaviti, dakle općenito o tom programu, ali će im predstaviti svoje iskustvo volontiranja, pa se nadamo da evo, će možda taj direktan susret s njima nekoga motivirati da se kao prvo malo više informira o samom programu, a onda možda se ohrabri pa pokuša zapravo otići volontirati negdje van. A na ovom drugom događanju, 27. listopada u učeničkom domu, baš će naši EVS volonteri održati prezentaciju koju će oni predstaviti program i isto tako svoje osobno iskustvo volontiranja kroz ovaj program. Sandra, evo ga, razgovarali smo također i o nagradnoj igri koja je i ove godine znači organizirana u sklopu kampanje. Pa evo ga, o kakvoj se nagradnoj igri radi i tko se sve može prijaviti? Evo, ako da biste sudjelovali u nagradnoj igri, prvo je potrebno otići na web stranicu kampanje. Adresa je timetomove.eurodesk.eu i tu svi mladi od 13 do 30 godina, dakle, mogu zaigrati tu igru i osvojiti iPad kao nagradu. A igra se zove Pomogni Aleksu. Dakle, Aleks je mladi Litvanac koji bi htio otići u inozemstvo, no on je, dakle, neodlučan, nije baš previše informiran i onda je zapravo poanta igre da se njemu pomogne da on pronađe neki program koji najbolje odgovara njegovim potrebama. Pa evo, zvuči vrlo zanimljivo i pozvala bih, dakle, sve mlade da se okuše ovoj igri i tko zna možda osvoje, dakle, iPad. A osim toga, na ovoj stranici kampanje mogu naći još puno korisnih informacija, mogu pretraživati događanja po cijeloj Europi koje će se odvijati, mogu pretražiti koje će se događanja odvijati u Hrvatskoj, budući da će se događanja odvijati u više 20 gradova u cijeloj Hrvatskoj, pa evo Karlovac, zahvaljujući udruzi Carpe Diem, je jedan od tih gradova. A osim toga, na toj stranici mogu direktno pronaći informacije o ovim temama koje sam spominjala, dakle o studiranju, volontiranju, stažiranju i o putovanju općenito. Pa evo, svakako ih pozivam da posjete tu stranicu. Sandra, spomenuli smo malo čas da će u vašim prezentacijama, događanjima sudjelovati i EVS volonteri koji su u Karlovcu u ovom trenutku. Međutim, kako znamo i eto ga, tko prati naše emisije, zna da smo često ugošćivali volontere, pa zapravo o kojem broju govorimo EVS volontera koji su do sada bili u Karlovcu? Evo, znači, ako računamo ove koji su sada trenutno ovdje, to je ukupno 9 EVS volontera koje smo mi ugostili. Evo, ovi su došli tek sada u listopadu i ostat će ovdje godinu dana kao i svi naši ostali volonteri. A do sada smo poslali van 4 volontera. Dakle, jednu djevojku smo prvo slali u Španjolsku, to je bilo prošle godine, ona se međuvremeno već vratila. A trenutno su u inozemstvu 3 volontera iz Karlovca koje smo poslali van. Radi se o Nataliji koja je u Estoniji, Ivanu koja je u Austriji i Tomislavu koja je u Francuskoj. Pa eto, nadamo se da će možda ova kampanja potaknuti nekoga drugog iz Karlovca da se odvaži i da ode na EVS negdje u inozemstvo. A od kuda su sve, iz kojih su zemalja dolazili volonteri u Karlovac? Ovako, imali smo najviše volontera iz Francuske. Mislim da je ovo sada već 4 volontera iz Francuske, jednog iz Italije, zatim jednu volonterku iz Litve i 2 volontera iz Španjolske. A moram reći da kad mi primamo prijave, da zapravo nekako najviše prijava dobijemo iz Francuske, pa eto, onda uvijek uspijemo naći nekog Francuza koji najbolje odgovara našem projektu. Sandra, s obzirom da ti kroz svoj rad zapravo svakodnevno pratiš razno razne trendove vezane upravo za mobilnost mladih, zanima me, znači, kako stojimo, dakle, u Hrvatskoj, ali i na našoj lokalnoj razini, dakle u Karlovcu, kako stojimo prvenstveno sa time jesu li mladi informirani o tome koje mogućnosti se njima nude? Pa, nažalost, mladi u Hrvatskoj nisu još dovoljno informirani o svim tim mogućnostima, pa su dakle, ovakve kampanje, ali sve aktivnosti koje organizacije koje rade s mladima provode vrlo zapravo potrebne kako bi se mlade osvijestilo.
o tome, no iako znači nije to još u dovoljnoj mjeri mladi ne koriste te prilike, ipak se primjećuje svake godine napredak. Pa zato zapravo svi zajedno moramo i dalje raditi na informiranju mladih, dakle kako bi zaista koristili te prilike. Spomenuli smo isto tako da se vrlo često mladi ne prijave jednostavno iz neznanja ili neinformiranosti, dakle nisu čuli, nisu dobili tu informaciju od nekoga da se mogu prijaviti na primjer na IVS i otići volontirati godinu dana. Je li možda tu i taj financijski faktor presudan da se mladi ljudi nekako boje i zaziru od toga jer misle da možda oni trebaju imati nekakav novac tako da bi otišli negdje van? Da, zapravo radi se o neznanju, jer kada mi nekome kažemo možeš volontirati kroz ovaj program godinu dana u stranoj zemlji, svi troškovi su ti plaćeni, oni onako postanu malo sumnjičavi, ne vjeruju, no onda ih stvarno uvjerimo da je to tako, da zaista dakle ne trebaju nikakva oni financijska sredstva izdvojiti, da zaista mogu dakle, tako reći, besplatno otići u neku zemlju i tamo volontirati, dakle svi troškovi su im pokriveni. Evo ga Sandra, i za kraj ja ću zapravo zamoliti tebe da još jednom pozoveš sve naše slušatelje, znači gdje, kada trebaju doći ako ih zanima kako se bez financijskih troškova otisnuti malo u inozemstvo. Dakle, prvo događanje je u četvrtak 13. listopada od 12 do 15 sati na Korzu na Zrinskom trgu kod autobusne stanice, dakle tamo ćemo biti na štandu, vrlo će nas lako prepoznati. A 27. listopada u četvrtak u 20 sati smo u učeničkom domu i tamo će naši IVS volonteri održati prezentaciju o programu Europske volonterske službe. I ovim putem evo pozivam sve mlade da dođu, da se informiraju i tko zna, možda netko njih je naš budući IVS volonter. Sandra, hvala ti na gostovanju. Ja se nadam hvala da tebi. Ćemo se u ovoj sezoni još družiti s nekim novim temama. Ja isto. Dragi slušatelji, bila ovo još jedna emisija Mladi u centru s našom Sandrom Pavlović. Kao što ste ju čuli, nemojte propustiti ovu priliku za informiranje o sjajnim mogućnostima koje zaista postoje i koje vas očekuju. Podružite se sa novim IVS volonterima i zaželite im možda dobrodošlicu u Karlovac, a mi ćemo se družiti iduće nedjelje u istom terminu. Mladi u centru i Trend Radio. Ova emisija je sufinancirana od strane Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.